Počeli smo pričati viceve, ali to nije tema ove emisije. Tema je dobrodošlica i dobrovečer. Kad su tri gospodina u studiju, kad su ta tri gospodina dva liječnika, jedan ravnatelj ovdje u studiju, ravnatelj poliklinike, onda znate da priča može biti zanimljiva. A zašto priča može biti zanimljiva? Zato što ćemo razgovarati o koljenima, kukovima, ramenima, šakama, prijelomima, raznim vrstama bolova, kostiju, operacijama i tako dalje i tako bliže. Još jednom dobro večer i dobrodošli u Nado koncept liječenja. Moje ime je Dalibor Bosančić, a pokraj mene sjedi primarius Miroslav Buljan, ortoped kirurg. Dobro vam večer. Dobro večer, dobro večer. Jeste li dobro? Mi smo vesela ekipa i kad smo skupa, onda smo svi dobro. Dobro, očekujem do kraja emisije u idućih 55 minuta da ispričate taj vic koji ste rekli prije početka. Dobro, ali sad mi dajte šansu da pozdravim doktora medicine Mihovila Pintarića. Dobro večer, dobrodošlica. Dobro večer, dobro večer. Doktor medicine i doktor koji perfektno kuha. Je, ima i toga. Ima i toga. Da, doktor za fiš. Da, rekla bi moja baka, vidi se. Da, da, da. I pozdravljam ravnatelja NADO centra, gospodina Bernarda Nikšića. NADO, dobro večer i vama, kako ste? Dobro večer, to je onaj što sve ovo zakuha. Da, vi ste onaj koji sve to zakuha. Što ima novoga u NADO centru proteklih dana? Nismo se vidjeli 14 dana, dajte malo rezimirajte kako je proteklo 14 dana u NADO centru. Pa moramo reći, uobičajeno vratili su se ovi sa skijanja, djeca se vratila u klupe, pa se vraćaju kod nas opet u centar, ovi sa skoliozama. Dobro. Predavanja i dalje držimo, evo sve punije što se tiče one dobrote o čemu pričamo. Druženja su uvijek kod nas i evo. Dobro, što vaše iskustvo kaže, nemamo statistiku, ta statistika se ne vodi nigdje, bar nisam čuo do sad, koliko se vratilo ljudi sa skijanja s prijelomima? Imate li neku evidenciju? A dobro, ti prvo idu na traumu i to, i rehabilitacije. Mi smo ovi što bole leđa. Dobro, dobro. Ima takvi koji traže takvu pomoć? Da, naravno. Dobro. Još jedno pitanje za vas, gospodine Nikšić, Nado. Za one koji ne znaju, možda prvi put gledaju, iako sumnjam da je takvih malo, u čemu sve Nado centar može pomoći? Pa evo, to ćemo sad pričati tokom emisije. Dakle, evo, danas ćemo razgovarati o ovom sistemu, o Oberon brzom pregledu sistematskom, jel, i o ovim temama koje bude zanimalo, tako smo se odlučili, ove teme koje budu zanimale vaše gledatelje, evo, iz područja lokomotornog sustava. Jel. Prvenstveno se bavimo, dakle, skoliozama i svim tegobama vezanim uz kralježnicu i lokomotorni sustav. A imamo i akupunkturu i biorezonantu, biorezonantnu terapiju, dijagnostiku alergija, isto tako namještanje atlasa, dakle, sve ono što se tiče lokomotornog sustava. Ne sumnjam da će priča biti nezanimljiva zbog toga što su tri krasna gospodina u studiju, sva trojica umiju dosta govoriti, sva trojica su dobri sugovornici, a da bi bili dobri sugovornici potrebni ste i vi. Ja mogu malo samo usmjeravati ovu emisiju, a vi ćete vašim uključenjima u program i pitanjima o vašoj zdravstvenoj situaciji tu priču poboljšati. Dakle, imat ćete vrlo brzo prigode vidjeti brojeve telefona na ekranu. Putem tih brojeva telefona možete se uključiti u program, postaviti pitanje liječnicima ili ravnatelju NADO centra. Što bi bilo dobro? Bilo bi dobro da na brojeve telefona 6681 668 i 6681 666 preko tih brojeva telefona kažete riječ dvije o vašoj zdravstvenoj dokumentaciji. Dakle, ako imate mišljenje vašeg liječnika, pribavite tu dokumentaciju tu negdje pokraj telefona, možete reći nešto vrlo kratko, ne morate do detalja, jer ćete to već sutra kad se obratite u NADO centar. A sad, ako se želite obratiti u NADO centar, onda je broj 0800-222-333. Ponovit ću još jednom, broj telefona u NADO centru je 0800-222-333. Putem tog broja telefona možete se javiti, pitati, zakazati pregled, pa i ako ste se uključili ovdje u program, reći da ste bili ovdje u programu, uključili se, zakazati termin ondje, a mi ćemo podatke već dostaviti. Niste me dovoljno razumjeli, znam, puno govorim, zato ću sad skratiti priču i najavit ću uvodni prilog. Idemo pogledati čime se bavi dr. Buljan. Može. Radio sam punih 40 godina do odlaska u mirovinu. Radio sam 10 godina u medicinskom centru Slavonski Brod, a 30 godina u klinici za ortopediju medicinskog fakulteta na Šalati. Tamo sam bio, vodio odjele,
za rekonstruktivnu kirurgiju i traumatologiju, a posljednjih 6 godina bio sam šef odjela za infekcije koštano-zglobnog sustava. Što bi se reklo, trebao bi biti doma u svim područjima ortopedije. Kao mladi liječnik, još u Slavonskom Brodu, pregledao sam preko 3000 dječjih kukova, dakle djece od između 15 dana do 4 mjeseca. U ono vrijeme još nije bilo ultrazvuka, dakle morali smo sve klinički sami odrediti dok dođe dijete do dobi da se može to rengenski prikazati. Ja sam sasvim slučajno čuo za nadocentar. Nisam ni znao da on postoji kad je bio još dole u onoj Slavonskoj aveniji, a po preseljenju nadocentra blizu nogometnog igrališta Zagreba, jer Krančevićima pa me interesiralo i sa svojim prijateljem, doktorom Borićem, došao sam ovdje. Malo sam se zainteresirao za tu metodu, jer ja sam dosta, što se tiče pristupa, konzervativnom doktoru. Ono što znanost dokaže, to ja prihvaćam, a neke ovako alternative, bioenergije, to je, volim se upoznat s tim, ali nisam baš pobornik svega toga. Iako sam završio prvi tečaj akupunkture koji je održan 1980. godine u Zavodu za rehabilitaciju u Božidarevićevoj ulici pod vodstvom profesora Ferkovića i pokojnog doktora Hajčića. Velim, tu sam bio doma, tam je akupunktura pomogla malo u dijagnostici bolnih stanja lokomotornog sustava. Meni se poklopilo bar da se bavim ortopedijom, kud sam sportaš, kud je ortopedija dio obrađuje bolesti lokomotornog sustava, kud sam kirurg, a nisam hitni kirurg. To mi se idealno poklopilo u svojem ovome. Kad sam došao na docentar, vidio sam postupke koji rade za rastavećenje same kralježnice. Imao sam često ja sam i nakon sporta i umirovanje takve smetnje i išao sam probati isti dan kad sam došao tu sve sprave koje oni imaju da mene nategnu. Ako ja ne mogu izdržati, kako će pacijent izdržati? Čak je bila jedna sprava gdje su me za noge digli do plafona u zrak gore. Onda sam rekao, dečki, to nije za kičmu, ali za kukove perfektno. Osjeti svaki mišić kako ga isteže. I tako sam malo po malo uzeo njihove knjige, literature, došao gledati što rade i evo već sam godinu dana ovdje suradnik ove ustanove, jel, dolazim jedan put jedno, a naša suradnja sastavi se u tome da ja dajem svoj ortopedski pregled napravim, nakon njega dadem mišljenje i onda se dogovaramo o postupcima koje treba vršiti i koje mi možemo u ovoj ustanovi napraviti. Dakle, mi se bavimo specijalno liječenjem bolesti i deformacija kralježnice. Da, da. Vrijeme prolazi. Raspričali smo se, rekao sam, vesela ekipa je u studiju. Ako ste se kasnije uključili, dobrodošlica, Nadu, koncept liječenja. Vidjeli smo Primariusa Buljana u prilogu, sad ćete ga vidjeti ovdje u studiju. Rekao jednu zanimljivu rečenicu. Primarius, rekli ste, vi ste s ortopedijom kao doma. Pa trebao bi biti. Dobro, dobro. Koliko je to dugogodišnje iskustvo? A 40 godina od kad sam počeo raditi nakon liječničkog staža i nakon odslužene vojske. Ja sam počeo raditi prvo kao sekundarac na ortopediji, pa kao specijalizant, onda kao specijalist i tako dalje. Život vas vodi određenim tijekom. Dobro. Pisao sam u njoj, dobio sam papir na kojemu piše koljena, kukove, rame, šaka, prijelom i razne vrste bolova, kosti, operacije. U tih 40 godina vaše karijere, na što se ljudi najviše žale? Da je ovo što sam naveo ili postoji još nešto što ne piše ovdje na papiru? Naveli ste puno toga, ali najviše se tuže na ovo čime se mi bavimo, a to su bolovi u križima. Dobro. Znate, 50% ljudi moje dobi, recimo ovi više od 65, u svijetu tuži se na bolove u križima. Zato ja sjedim uvijek ovako pokraj vas. A 5% ljudi u ovom trenutku na svijetu ima bolove, od kojih većina pripada sustavu za kretanje. 5%? 5%. Ovoga trenutka dok gledamo. 5 ljudi. Dakle, 20% skoro, 19% vam je, izračunajte koliko je 20% ljudi u ovom trenutku da ima bolove. Što je posljedice toga? Nepravilno sjedenje, svakodnevne obveze, mislite, posao. Mislite, što je uzrok tih bolova? Da, uzrok ispričavam se, ne posljedice, uzrok. Način naših života, koji je, evo, pretežno ovako sjedilački. Drugo,
kao sport je uzeo zamaha, međutim, ako gledate danas okolo, djeca se ne bave sportom, djeca samo mobitele vode, jel? Ne bavi se nečim drugim. Osim toga, sport je prošao u neke profesionalne, ja bih rekao, lažne vode, jer se od djece traži profesionalni pristup sportu, misle da im se pruži igra i kroz igru da oni ulaze u sport. Danas se sport uvodi u vrtiće, ali se taj sport mora platiti. Ideš ti u sportsku sekciju, jel? Dakle, nema tu više zabave, igre, to su obaveze. Roditelji gledaju velikim očima na budućnost svoje djece, svi vide buduće Mesije, jel? A malo ima Mesija. U Njemačkoj od 1000 mladih, ovi do 10 godina, igrača nogometa samo jedan uspije, statistički. Dobro, sad ću se ja malo opet našaliti. Sjećam se priče dok sam bio mali, mi smo pikali loptu, trčali smo van, išli smo u kukuruzište, ovisno kako ko, gdje je ko rastao. Igrali smo se na večer dugo, pa su nas roditelji zvali, skakali smo po blatu i pravili grude, spuštali se niz sanjke i tako dalje, a danas su djeca, kako ste vi rekli, non stop za laptopima, videoigrama i tako dalje. Dobro, vremena su drugačija. Da ja puno ne filozofiram, gospodin Mihovil Pintarić ima zanimljivu priču o jednom aparatu koji se zove Oberon. Isprobao sam ga. Dobra je to stvar, vrlo simpatična stvar. Zašto? Zato što ćete uštedjeti vrijeme. Primjerice, ne morate čekati magnetnu rezonanciju nekoliko mjeseci, stavljati u redu i čekati i nadati se vašem terminu, kad to možete u nadu centru obaviti za svega 45 minuta, jesam li u pravu? Od prilike, da. O čemu se radi? Što je Oberon, doktore Pintarić? Oberon je u stvari elektronički uređaj koji se služi biorezonantnim metodama dijagnostike i terapije. Dakle, to je uređaj koji služi za dijagnosticiranje bolesti i za terapiju. Koristi jedan fizički princip odavno poznat, dakle, koristi činjenicu odavno poznatu da svaki dijelić ljudskog tijela emitira elektromagnetno zračenje, svjetlo, vidljivo ili nevidljivo svjetlo. I da kad se čovjek razboli, onda se fizičke karakteristike tog svjetla mijenjaju. Taj stroj to registrira. Statistika i rad ljudi je definirao šta te promjene u stvari znače i na temelju toga se postavlja dijagnoza, dakle biorezonantna dijagnostika. Osim toga, tu je i terapija, dakle na temelju utvrđenih promjena u elektromagnetnom polju koje emitiraju ljudska tijela i ljudske stanice, to se polje na određeni način promijeni, upiše se na neki medij koji prenese informaciju i taj medij se onda kao homeopatski lijek koristi u terapiji za tog čovjeka i za tu bolest. Dobro. Evo, to je dakle taj uređaj. Vrlo kratko ste opisali, prije nego što nastavimo priču dalje, uključujemo gledateljicu. Dobar večer. Dobar večer. Kako ste? Kako sam? Dobro, hvala. Nećemo hvaliti. Nije dobro, ali se dobro. Ja bih imala jedno pitanje, da li se meni može pomoći. Gledajte, ja imam 66 godina, ali nek vas to ne pokoleba. Ja sam mladoliko se osjećam. Dakle, ja sam pala pri 18 godina, iz visine od 3 metra, slomila sam TH12. Ali ostala sam pokretna, jer mi nije moždina povređena. Poslije toga sam se dobro oporavila, no međutim, da sad ne pričam priče, pršljem po pršljem mi je pucao prije 8 godina. I onda su me zakrpali u traumi i sad, gledajte, sad mesne je spopala jaka kifoza. I mislim, kod vas se stalno govori o skoliozi, dobro, to je valjda kod mlade. Ja, nažalost, imam kifozu. E sad, da li se to se vjerojatno ne može, jer se tkivo okoštalo. No, međutim, na magnetskoj je prikazano da su meni mišići leđni atrofirali, unatoč što se ja trudim i hodam i krećem se zaista puno, koliko mogu. Prečešno sam na štakama, ali mogu ja i bez štaka. Ali ipak mi mišići ne drže. E sad, i ja znam da imam bolove usled toga. I cijeli unutarnji organ, sve nam se poremeti kad ste vi malo sagnuti, jel? E sad, na koji način bi vi meni mogli pomoć? Zapravo da ja bi trebala ojačati mišiće, jel ne znam kaj bi još drugo moglo. Evo, molim ti, hvala vam. Može, ja ću reći jednu stvar prije nego što damo riječ primariusu Buljanu, a to je sljedeće.
Odlično vi zvučite, draga gospođo. Vrlo optimističnu boju glasa imate i pokraj svih problema koje ste naveli, vi ste jedna vrlo vesela i prpošna žena. To mi se jako dopada. Obično bi ljudi na vašem mjestu kukali, pa bi bili potišteni, pa bi mislili da je njihov problem najveći na svijetu. A vidite kako vi fino zvučite. Možete to čuti i učiti u NADU centru kako biti tako dobar kao što ste vi. O tome ćemo nešto kasnije, ali idemo čuti primariusa. Gospođa ima zanimljivo pitanje. Ima i zanimljivu priču. Gospođa rekla da je prvo pukao jedan kralježak, pa su onda počeli pucati kralježak po kralježak. Pa je onda, kako rekla, zakrpali su je u traumi, odnosno u klinici za traumatologiju, znači da su je operirali. E sad, jedno iz priča, ne znam kako su je operirali i da li su joj stabilizaciju učinili nekom pločom, nekim vicima ili nešto. O tome ovisi i program našeg liječenja. Ako postoji neka alenteza, onda, nažalost, naša terapija distrakcije kralježnice neće puno pomoći jer ne možemo rastezati implantate željeza. Ako toga nema, a vjerovatno se radi i o posttraumatskoj, postimobilizacijskoj osteoporozi kralježnice, kad su oni počeli pucati, onda mi nešto možemo ovdje učiniti. Gospođa je rekla da se oslabili mišići. Pazite, na kost je toliko jaka koliko je jak mišić koji na nju djeluje. I obrnuto. Mišić je jak onoliko koliko je kost na koju on djeluje jaka. Prema tome, mi moramo vidjeti u čemu se radi. Gospođa rekla da ima kifozu. Kifoza znači ovo. Pričali smo mi puno, ovo je kifoza. Dakle, ako je ovaj kut veći od 40 stupnjeva, onda mi govorimo već o kifozi. Kod gospođe, dakle, može poljiti ta staračka, što velim, osteoporotička kifoza, ali vjerovatno i posttraumatska. Dakle, to su dvije vrste unutra. Mi bi morali pogledati gospođu, vidjeti o čemu se radi i onda ordinirati terapiju. Pomoći u svakom slučaju ima, jer mi mišiće možemo jačati ne samo distrakcijama, nego i pojedinim vježbama koje se provode, stimulacijama, bolove smanjiti akupunkturom, ako ničim drugim. Jel? Jasno, i tako. Dakle, ima pomoći. Ima pomoći. Najbolje bi bilo za gospođu, kako je već ostavila podatke u režiji, sutra se javi na broj telefona 0800-222-333, kaže da se uključila u program, predstavi se, vaši podaci, gospođo, već će biti dostavljeni u NADU centar, zakažite pregled, primarius će vas primiti, a onda sve detalje. Kako sam ja malo vidovit, to je popularno u zadnje vrijeme, a šalim se, gospođa Anica ili Ankica, jeste li tu? Da, tu sam. O, kako ste? Dobro večer. Večer. Jeste vi dobro? Napokon da sam i ja došla. A znate što se meni već dopada kod vas na početku? Dopada mi se na početku vaše boja glasa, optimist ste. Ajde da čujemo. Ma čekajte, drugčije je to. Imam jako veliki probleme. Uopće ne mogu vam reći jer ja dijagnozu ne mogu čitati, niću čitati, nego imam volju doći da se dogovorim sa doktorima pa da oni sami vide. A najveći mi je problem, između ostaloga, stopalo lijevo, onaj jastučić ispod prstiju, toliko peče kao da odam nekako pod stranom tijelu, nešto kao da mi je nateklo, a jako peče i boli, to je grozno. A da ne kažem druge probleme, neću vas zamarati jer bi puno brojila, najbolje da ću doći sa papirima kod vas. Kako volim takve gledateljice i gledatelje, zdravi bili, vina pili, sretni bili, da čujemo što kaže primarius. Pa ste bolove u tom donjem dijelu stopala mogu izazvati različiti čimbenici. Ovo što vi opisujete vjerojatno je statička poremetnja, odnosno došlo je do spuštanja kostiju stopala prema podlozi. One stiskaju na kožu i burze, jastučići koji to trebaju ublažiti, taj pritisak su otečeni i stvaraju bol. Dakle, to je ona najjednostavnija dijagnoza, da ne idemo sad u različite traumatske, metaboličke probleme. Slobodno dođite kod nas, gospođo. U roku 20 minuta po pregledu dobit ćete i adekvatne uloške koji se prema vašem stopalu oblikuju i koji ćete prohodati odmah s njima i rećete nam šta još trebamo mi podesiti u tome. Dakle, ulošci i pregled, sve skupa će trajati 20 minuta. Eto, pomoći za 20 minuta. Kad smo kod pacijenata, ili ljudi kojima treba pomoć, možda to ljepše zvuči. Idemo pogledati što kažu iskustva iz NADU centra. Hvala.
disk mi je izletio 13 mm, L4. To je bila ozljeda u teretani, dakle dok sam radio deadlift, pločica mi skliznula, desila se ozljeda, tu je manje izletio disk i tam je se ozljeda nakon par godina ponovila. Uslijed zamora, pretreniranosti, ima više tih efekata, to što se potrefilo uglavnom. Došao sam tu u NADO centar, za NADO centar sam čuo od prijatelja par, išao pogledati na internetu, malo se isto konzultirao i sa drugima, išao sam kod više neurokirurga, svaki neurokirurg koji je dao svoje mišljenje slao me na operaciju. Pošto sam sportaš, ja sam nastavio izbjeći operaciju, pošto da se dan sad ne duljim s tim kako to ligamenti kad se rastegnu, da se to nema više vratiti. Pokušao sam se dakle izvući bez operacije, došao u NADO centar. Prije NADO centra uglavnom bio sam teško pokretan, da se tako izrazim, znači nisam mogao sjediti. Stajanje mi još nekak išlo, hodanje, ležanje, jedino je bilo ajde da je bilo bez bolova. Bol mi je išlo kroz cijelu nogu, dakle skroz do prstiju. Užasni bolovi, tablete tu nisu pomagale. To je bilo 3 mjeseca trpljenja užasnih bolova. Nakon NADO centra, dakle, mahnula mi se bol iz noge. Locirala se više dakle, u leđima, drastično se smanjilo, dakle nisam više ni na lijekovima. Vratio sam se trenizima. Postao sam funkcionalan, to još nije to. Sad se pazim polako, uglavnom. Vratit ću se ne na 100%, nego na 120% ono što sam bio. Najprije sam došao na pregled, naravno. Doktor me pregledao, dakle tu se provjerala moja pokretljivost, dakle, to jest gibljivost ili kako se to već kaže, koliko se ja mogu sagnut, kakav je stisak, kompletan pregled. Nakon toga i pregleda MR snimke. Sam išao na dekompresiju kralježnice, obavio sam 10 terapija. Nakon prvih 5 terapija, onako, tu je vjerovatno, tu je tek počelo, ali nakon 10 terapije sam se već osjećao stvarno puno bolje, tu je i doktor rekao da nema potrebe dalje nastavljati, tako da sad čekam prvi mjesec kontrole. Primili su me jako dobro, tu sam bio oduševljen, stvarno su ljubazni, susretljivi, svaka pohvala, osobno na ovom centru. Možda neke stvari koje ste vidjeli u prilogu vama izgledaju bolno, ali ne, nije bolno. Zašto nije bolno? Zato što u NADO centru imaju parolu za život bez boli. Ne boli ovo rastezanje o kojima smo pričali. Ja sam se plašio pa sam probao sve. Namjerno da bih mogao vama sad prenijeti iskustva iz NADO centra. Uglavnom sam sve prošao u NADO centru. Tu sam, sjedim, dobro sam. Imam nekakve koristi, malo se ispravljam često. Kod hodam cestu mi je kao, ajde, ispravi se. Opet sam vidovit, gospođa Branka. Halo. Halo. Gospođa Branka. Dobro večer. Jeste vi gospođa Branka? Jesam u studiju. Jeste vi gospođa Branka? Jesam. Opet mi se javlja. Šalim se. Izvolite, pitajte gospođa Branka. Evo ovako. Imala sam prije 2 mjeseca jako velike bolove u stopalima. Prvo desnim, onda i lijevo. Bolove u prstima i tavanu. I bilo je jako natečeno. Tako da sam dobivala injekcije jedno vrijeme. Stavila obloge i pila tablete protiv bolova. I tako da jednostavno nisam više mogla biti te tablete jer mi strada želudac. Imala sam i mučnine i tako. Uglavnom morala sam se javiti, na Sveti Duh sam išla kod fizijatra. I sad sam navodno počela ići na terapije. Imam i dalje bolove i hodam na peti, ne mogu uopće se osloniti na prste. Šta mi je raditi? Gospođa Branka, hvala na uključenju. Primarius, odgovorit ćete, ali idemo odmah uključiti jednog gospodina. Kako je ovo emisija koja se gleda diljem svijeta? Pa sad mi kažu da je gospodin zove iz inozemstva, ne može doći u NADO centar, ali želi pitati nešto vas, pa ga idemo uključiti. Dobar večer, Mostaru. Jesmo li u Mostaru? Jesmo, dobro večer. Pa kako ste mi? Dobro, hvala. Kako ste vi? Bogu hvala, dobro, živ, zdrav, a sve ostalo će nekako doći.
Nije sreća para puna vreća, bit će svega. Jeste, čujemo se. Čujemo se. Ja bih upitao, doktore, samo imam 57 godina. Moja dijagnoza je L4 i L5 stenoza spinalnog kanala. L5 i S1 je dorzomedijalna protuzija diska. Da li tu ima ikakvog lijeka? To je to što se pitanja vaših tiče. Jeste. Pozdravite mi lijepi Mostar, ostajemo na liniji, gledamo se, čujemo, slušamo primarius odgovor prvo za gospođu Branku koja se uključila. Ukratko ću odmah reći da i za gospođu i za gospodina ima lijeka. Kod gospođe čim je rekla da su došli do otoka mekih tkiva, odmah smo isključili kompresivne sindrome kralježnice. Da se sve radi na lokalno u području stopala, ako su otoci onda se vjerovatno radi već i upalnim promjenama. Moramo vidjeti jesu to metaboličke promjene, kao recimo ulozi giht, što veli kod nas doma giht, jel? Ulozi ili se radi o statičkim smetnjama koji izazivaju one otoke što sam rekao i prošle gospođi. Dakle, mi to lako možemo riješiti i postupcima fizikalne terapije, ali opet velim adekvatnim ulošcima koji će biti također gotovi za skoro svojih 20 minuta, gdje pacijent odmah vidi da li mu oni odgovaraju ili ne odgovaraju, hoćemo ih baciti ili ćemo ih nositi dalje. Dobro, znači, gospođa treba prvo, gospođa, molio bi da napravite rengen sliku tih stopala da vidimo strukturu samih kostiju. Možda je došlo i do nekog prijeloma i do neke septičke nekroza, poremetnja cirkulacije, ali to se iz obične rengen slike već sve vidi. Dobro. Kod gospodina, on je gotovo da ne velim tipičan za nas. Govori o diskus herniji. Ne znam koliko se može ovo, ako može približiti kamera, da gospodin vidi. Jel? Ovo je ta diskus hernija kad je jezgra diskusa izašla van i ona stiska na korijen živca i izaziva te smetnje. Ona pravi i stenozu kanala našim postupkom distrakcije, dakle istezanja toga. Ta se hernija pomalo povlači prema svome ležištu i na taj način širi spinalni kanal i vrši dekompresiju živca. Ovo je postupak koji se vrši neposredno, gotovo uvijek prije operacijskog zahvata da se pokuša na konzervativni način pomoći bolesniku. Dakle, ima pomoć i gospodin slobodno može doći. Da, jedino ako bude želio put od Mostara do Zagreba, ali dobro ste došli. Spominjao sam i druge goste u studiju. Tu je ravnatelj NADO centra, gospodin Bernard Nikšić NADO. Tu je i doktor Mihovil Pintarić. Čovjek koji pravi odličan fiš paprikaš. Ali to nije tema ove emisije. Što je tema ove emisije? Sad ćemo vidjeti u prilogu. Molim lijepa. Ja sam dr. Mihovil Pintarić, liječnik. Najveći dio radnog vijeka proveo sam u Osijeku. Radio sam najvećim dijelom hitnu službu, dakle jedno vrijeme sam bio i voditelj Osječke službe hitne pomoći. Specijalist sam za zdravstvenu ekologiju. Kad je počeo rat, onda vojna medicina, uključujući organizaciju zdravstvene službe sa vojnog aspekta, dok nisam otišao u mirovinu. Tako da sad sam u mirovini već jedno dulje vrijeme. Osjećam se voljnim i sposobnim za rad i suradnik sam u NADO centru. Radim akupunkturu, dakle edukaciju sam završio u Zagrebu kod profesora Ferkovića. Akupunkturu radim već oko 25 godina. U NADO centru kao stručni suradnik ja radim akupunkturu od terapijskih metoda. Akupunktura je metoda izbora, terapijska metoda, dakle metoda izbora, jedna od najboljih terapijskih metoda u liječenju reumatskih oboljenja, u koja velikim dijelom spadaju i oboljenja kralježnice, naravno. Tu su još i povrede koje su vrlo značajne u liječenju kralježnice. Dakle, po mom uvjerenju, a i po dokazima iz prakse, akupunktura je u stvari dio fizikalne medicine i njeno pravo mjesto je u zdravstvenoj ustanovi za fizikalnu medicinu.
ova ustanova to jest i uspjesi su vidljivi. Ja postavljam dijagnozu na temelju normalnog liječničkog znanja koje imam. Jel? Dakle, recimo u reumatologiji kod nas, u našim kulturnim i zdravstvenim uvjetima, nema potrebe za nekim egzotičnim dijagnostičkim metodama. Kinezi naravno to imaju, oni dijagnosticiraju energetsku razinu bolesti. Ali ja najčešće vidim bolest koja se već iskazala u svom materijalnom vidu, dakle u vidu tjelesnih promjena. To je čisto zanatski dio posla, to se prepozna. Postoje indikacije i već prema stanju pacijenta ja dajem prednost ovom ili onom izrazu te bolesti. Ako neko ima recimo vrlo jake bolove, onda prije svega idem na smirivanje boli. Međutim, ja akupunkturom mogu stvarno liječiti reumatske bolesti. Drugi dio mog posla u NADO centru je dijagnostika. Bolje rečeno, diferencijalna dijagnostika. Vrlo često je potrebno razlučiti da li je neka bolest ili neka poteškoća koju naš klijent ima posljedica recimo reumatske bolesti, nekog drugog tjelesnog oboljenja ili možda neke povrede kralježnice. Dakle, moj posao je da to napravim. To radim uz pomoć jednog elektroničkog dijagnostičkog uređaja patentiranog u Rusiji. Uređaj se zove Oberon. Mogu ući u vrlo sitne detalje, procijeniti recimo zdravstveno stanje svakog pojedinačnog diska između kralježaka ili stanje hrskavice u ovom ili onom zglobu, dakle stupanj oštećenja. Mogu prognozirati kako će terapijska metoda koju primjenjujemo djelovati. Mogu dopuniti terapiju i homeopatski programiranim lijekom. Dakle, mogu napraviti jako puno. Moj uređaj zamjenjuje otprilike 20 do 30 specijalističkih pregleda. Zamislite koliko vremena danas u vremenu tih lista čekanja treba dok vi obavite 20 specijalističkih pregleda. Kolege vrlo često ne mogu biti sigurni u svoj nalaz, jer nalazi često ne pokrivaju simptome pacijenta. Nalaz uredan, međutim čovjek ima poteškoće, dakle ne može biti uredan nalaz. Moj uređaj hvata daleko finija promjene, daleko diskretnija oštećenja nego suvremene dijagnostičke metode u standardnoj medicini. To i je njegova uloga. U svijetu se on danas sve više koristi. U Rusiji je to svakodnevna alatka u rukama liječnika opće medicine, u Njemačkoj, u Americi, u Švicarskoj. Mi smo još uvijek u početku. Vidjeli smo doktora Mihovila Pintarića u prilogu. Doktor Pintarić sjedi u studiju. Ja ću se opet malo šaliti za sve tatamate koje mi smatraju da ova emisija treba biti vrlo ozbiljna i da mi ozbiljno trebamo sjediti, jer ovo jesu ozbiljne teme. Ja ću se ipak malo našaliti. Zašto ću se našaliti? Zato što život jest i ovako težak. I kad pričamo o ozbiljnim temama, ajmo malo pričati uz osmijeh. Dok ste vi gledali prilog Primarios, dok je doktor Pintarić gledao prilog, ravnatelj NADO centra je rekao ono što pravi dobar fiš paprika, što pravi dobar čobanac. E sad sam se našalio, a sad ćemo pričati o akupunkturi. Je li akupunktura bolna? Sad sam pitao, vidim ovu tetu koju ste bockali tamo, mene nekako strah, probao sam i ja, ali sam bio sav, nemojte, da čujem. Ma, vi ste se ukočili, čovječe, od straha. Da. Zato, u strahu ali, su velike oči. Ma, da, ne boli to, to je sitna neugodnost. Dobro. Stvarno ne boli. Stvarno ne boli? Ne boli. Dobro. Mislim, nakon toliko godina rada, imam dovoljno vješte prste da iglu plasiram tako brzo da više... Moj pacijent ne može osjetiti bol, ne stigne. Nervni impuls ne stigne do mozga i priča je već gotova. Dobro. Znate što mi je palo na pamet sada smo gledali ovo? Ovo jest emisija pod pokroviteljstvom, ovo jest priča o NADO centru ili tako dalje, ali kad imate taj krasni Oberon i kad putem tog Oberona možete 95% dijagnosticirati problem, ili tako, jesam li u pravu? Jeste u pravu. Zbog čega taj
Oberon primjerice ne može se naći u klinikama diljem Lijepe naše. Mislim, od nekog mi to logično... Ono... Gospod Dalibore, nemojte me vući za jezik, imam pogan jezik. O tom ćemo jednom drugom priliku. Hoćete reći da bi zdravstvo onda gubilo, onda neki novci. Da, sve mi jasno, opet smo ja u politici. Ja mogu ovim uređajem dijagnosticirati pa malte ne sve što piše u međunarodnoj klasifikaciji bolesti. Homeopatskim metodama mogu liječiti preko 800 bolesti dokazano. Bravo. Od tih 800, naravno da ne koristimo sve, možda stotinjak, mi srećemo u radu u NADO centru i bez izuzetka je to uspješno. Zašto bez izuzetka? Zašto prije nego što ponudim čovjeku homeopatski lijek, ja prognoziram njegovo djelovanje. Nema greške. To je fizika. Fizika ne griješi. Nema ni pogreške da ćemo za ovu emisiju uključiti još samo jednu gledateljicu i tu ćemo s uključenjima stati. Ako se ne varam, gospođa Dragica je bila strpljiva. Dobar večer. Jesam. Dobar večer. Pa kako ste mi? Dobro, hvala. Dobro. O, već ste dobro, čim ste se malo nasmijali. Ajmo čuti kako vam možemo pomoći. Evo ovako, ja sam sada momentalno na terapiji u Draškoviću, ali ću vam pročitati svoj status što piše. Veli hod uz poštedu lijeve noge, oba koljena u smislu artroze, lijevo koljeno nepotpune fleksije, ekstenzije, prisutan izljev uz pozitivan baloterment patele, mobiletarna bolnost i bolnost u području medijalnog kolat ligamenta, palpira se manja Bakerova cista, hipotrofija, kvadricepsa obostrano, lijevo izraženi varikoziteti. Kaj da vam velim, boli me grozno. Puno ste toga ispričali, znate, sve sam razumio. Apsolutno sve. Nisam ništa, vjerujte, ali znam da njih dvojica jesu. Pročitala sam friški nalaz. Razumijem vas, a oni su mi nonstop pokazivali ovako. Bockanje. Mislim da se javlja dr. Pintarić. Hvala vam na uključenju. To je to što se tiče uključenja za ovu emisiju. Dr. Pintarić, izvolite. Gospođo, dođite, javite se kod nas u centar. Imate moj pregled i jednu terapiju besplatno, jel? Samo zbog ovog javljanja. Vidjet ćete kako to izgleda, odlučit ćete o daljem tretmanu. Ja sam uvjeren da vam možemo pomoći. Ne možemo, najvjerojatnije ne možemo potpuno izliječiti vašu bolest, ali vi ćete živjeti normalno i neće vas boliti. Tako je to prihvatljivo, dobrodošli. Eto, kratak odgovor. Ja sam Bernard Nikšić Nado, ravnatelj Nado centra. Ima jednu priču o pomoći djeci. Ta priča još uvijek aktualna, ali tako, gospodine Nikšić Nado? Da. O čemu se radimo radi? Na tome? Pa, rekli smo i zadnji puta i ovih par emisija, ali uvijek ćemo ponavljati zato što moguće da neko novi uvijek gleda. Dakle, radit ćemo određeni program novi terapije, novu vrstu koju želimo primjenjivati, da kažemo dokazati ili odbaciti jednu bočnu mobilizaciju u prsnom dijelu te skolioze. Tako da pozivamo roditelje sa djecom od 13 do 15, 16 godina, djevojčice, jel, da se jave u naš centar. Tako da vidimo, kad vidimo papire, nalaze i sve skupa, da li bi ušli u taj program. To je negdje od 20 do 40 stupnjeva po kobu bi ušle u te djevojčice. I druga skupina, besplatni su naravno tretmani, treba ih provoditi jedan put tjedno, treba provoditi sve ove druge metode koje inače koristimo, a to je dekompresija, vježba individualna, grupna itd. I još bi dodali dakle i ovu metodu i sve bi to išlo na naš račun. Isto tako je druga skupina koja ne bi htjela ići na terapije u NADO centar, a nosi ortoze. Dakle, ta skupina dobiva kod nas besplatne snimanje na Formetric sistem. Rekli smo još više puta, nema ionizirajućeg zračenja, dakle, nije štetno za djecu. Da bi isto mogli pratiti i imali isto jedan, da kažemo, uzorak, kontrolnu grupu. Jel? I imamo ove već djecu koju smo obradili i radili, pa imamo još jednu kontrolnu grupu. Dakle, poziv je upućen svima na info@nado.hr da se jave, pa ćemo mi onda, pa ćemo ih obavijestiti. Dobro, sve sam vas razumio, samo mi jedna stvar nije bila jasna. Rekli ste na početku, djevojčice između 13 i 15 godina. Aha. Zašto baš djevojčice?
Pa zato što prvenstveno njih je jedno 4 puta više nego dječaka, a i zato da imamo ovaj, eto, tako jednu homogeniziranu skupinu. Mm-hmm. Jel? A moram reći da ne znam zašto, ali u svijetu, na primjer, su rezultati sa dječacima puno lošiji. Mi moramo reći da nikad nismo zapeli sa dečkima, sa ovim našim metodama. Zaista puno bolje nam reagiraju dječaci. U svijetu je obrnuto. Jer u svijetu se od njih traži puno više nekoga rada, a možda su oni malo, da kažemo tako, nedisciplinirani, da ne kažemo ljeniji od djevojčica. One su puno više motivirane da isprave svoj fizički nedostatak s obzirom da već ulaze u pubertet, počimaju se gledati, znači počima ih zanimati taj fizički izgled puno više. I međutim, ta skolioza je nažalost puno agresivnija upravo kod djevojčica. E sad, ova metoda koju mi radimo je pasivna relativno. Dobro. Dakle, dekompresijske terapije koja je osnovna terapija kod nas kod skolioza je pasivna i na nju bolje reagiraju dječaci. Evo. Znači, oni ne moraju ništa raditi, mi radimo. Što kaže, ležiš, a iđe, znači, a terapija ide. Tako da, volite se vi šaliti. da smo i mi ostali iznenađeni baš sa takvim rezultatima. Dobro. Logično pitanje nameće se, rekao sam to tijekom emisije, gledamo se diljem Lijepe naše, gledamo se inozemstvu, ali ovo čemu vi pričate se događa samo u Zagrebu, je li tako? Pa moram reći, nažalost, da, ali mislim odavde, kad se sve nešto dokaže i napravi, onda ćemo ići ozbiljnije, dakle, prezentacije i kod kongrese i fizioterapeute i ortopedije i nekih znanstvenih radova i nešto sam napravio, rekli se da trebamo objaviti, ali mislim, još smo svi mladi, pa sve stignemo, pa polako da to. Dobro. Kako sam spominjao, NADO centre, diljem Lijepe naše, ovoga trenutka, kroz minutu, minutu i pol, vidjet ćemo, ako kojim slučajem niste iz Zagreba, gdje možete potražiti pomoć u NADO centru, ako ste kojim slučajem negdje drugdje, sad ćemo vidjeti, puštajte režija. Pričali smo o Oberonu. Dr. Mihovil Pintarić, razgovarali smo o Oberonu. Vas vjerojatno zanima koliko to stoji. Dakle, koliko pregled stoji, koliko trebate platiti? 300 kuna. 300 kuna stoji kompletan pregled. Pola sata, 45 minuta, 1 sat. Aj, recimo, prosječno 45 minuta. Dobro. Nameće se logično pitanje, što ne možete otkriti? U čemu ne možete pomoći? Nažalost, ne mogu otkriti rak u ranoj fazi. Ne mogu otkriti zato što organizam ne reagira na maligne tumore, uopće ih ne smatra nečim stranim i ne brani se od njih. To je inače dijagnostički problem pri dijagnosticiranju malignih oboljenja. Zato ih je i tako teško otkriti. Znate? Dakle, Oberon ne daje ništa radikalno novo u toj dijagnostici. Ljudi to često traže, nažalost, to nije moguće. Isto tako ne mogu liječiti CID-u. No, dobro. Toga nema. Dobro. I ne mogu liječiti rak. Nisam. Dobro, dobro. Nažalost, nisam još za Nobelovu nagradu. Kad napravite pregled, vi nudite homeopatske lijekove. Ako mislim da može pomoći, ja ću to čovjeku ponuditi. Isprobati, istestirati. Dobro. Preparati i ako mislim da će mu pomoći, ilustrirat ću to naravno, tako da čovjeku bude sve savršeno jasno. Dakle, nema odlučivanja na temelju, šta znam, pominjanja mačke u vreći, sve vidiš i sve ti je jasno i hoćeš ili nećeš. Ja? Dobro. Primarius Buljan, susretao sam se ovih dana i kako radim ovu emisiju već s vama dosta dugo, često me pitaju, idemo malo i praktični stvari, često me pitaju, a kada ste vi u NADO centru? Kojim ste danima vi u NADO centru? Ja sam u NADO centru sada 4 puta tjedno. Dobro. Ponedjeljak, srijeda, petak od 16 do 17 sati
i četvrtkom prije podne od 9 do 11 sati. A mogu ja nešto o ovih 300 kuna što ste spomenuli reći? Pa postoji jedna priča gdje se čovjek mora snaći. Dobro, to dođe... ne od početka. A nije. Dobro. Dođe štef, veli pred vrat ambulante, čita prvi pregled 300 kuna, drugi pregled 150 kuna. Kuca na vrate, veli, doktore, evo mene opet. Da, rekao sam, to je ekipa koja se voli šaliti. A zašto su veseli u Nado centru? Veseli, možda nisam morao tu riječ uporabiti, ali zašto su dobroga duha u Nado centru? Sad ću pitati gospodina Bernarda. Gospodine Nikšić, Nado, kakvi su to tečaji? Jesu to može nazvati tečaji utorkom od 18 sati kod vas? Pa ne, to su evo, predavanja i jedna uzajemna komunikacija o nekim, da kažemo, problemima. Širi se taj krug ljudi. Pa koji dolaze na ta predavanja. Sve više, evo sada sutra utorkom od 18 sati, evo uzet ćemo isto jako zanimljivu temu, a to je kako utječe odgoj roditelja na nas da određene stvari onda potisnemo u svoju podsvijest, tamo gdje nema svijesti, nema niti, da kažemo, dobrote, i onda baš nađemo partnera u braku koji na istom mjestu nema dobrote, samo suprotnih karakteristika. I onda nastaje problem. I kad nema na oba dva mjesta te dobrote, onda dolazi ili do, da kažemo, svađi, ljutnje ili bježanja. Dakle, jedna od tih situacija. Pa je onda mi to lijepo sve nacrtamo tako da čovjeku bude savršeno jasno, jer sam vidio da vide ljudi da imaju problem, a da ne razumiju zašto žele riješiti problem, hoće, imaju volju, imaju razum, a nikako da to riješe. A ne može se s tim to riješiti. Mm-hmm. Nego na sasvim drugi način. Koliko traje to predavanje? Ono što je bitno, predavanje je besplatno. Da, sat i pol, a nekad i dva. Ako imate komunikaciju s gostima, pričate, pokazujete slajdove, crtate na tavli. Sve, da, moram reći da ovi zadnji par predavanja su svi ostali bez riječi i više nema niko ni pitanja, kao što imamo kod kuće šta razmišljati. Drago mi je što im to jako svima brzo prođe. Prvo pitao što ćemo raditi sat i pol, ko će ono nekog slušati sat i pol vremena. Međutim, ja kažem, to pričam iz duha, a taj duh ljudi primaju tako da nemaju osjećaj niti dosadno, niti naporno, niti umorno, da pače. I to sad sam sam sebe malo, da ne kažem, isvalio. Ali zaista bih želio da ljudima na neki način pomogne, vidim koliko se muče i koliko traže i mladi, i stari, i bračni parovi. Dakle, svi su dobro došli bez obzira na konfesiju, uvjerenje. Mi ne bavimo se religijom, nikakvim vjeroispovijestima. Govorimo o čovjeku i onoj njegovoj dimenziji koju možda malo zapustio. To je davanje dobrote, a to znamo da je to ljubav. Ljubav je bezuvjetno davanje dobrote. A ne znaju ljudi ni objasniti što je dobrota. A dobro, ja imam odgovor sad na to, opet ću se malo šaliti. Ja volim sve ljude. Oni koji mene ne vole, ja vas volim. Zato što vi mene ne volite, ja vas volim. I što ću ja sad? Recite, primarijus. Osobito ženske. Evo ga, probudio se vrag u njemu. Htio sam samo reći zašto smo mi ovako relativno dobre volje uvijek skoro. Dobro. Imamo dobru organizaciju rada. Kod nas nema gužve u ambulantama. Ako rade tri ambulante, u čekaoni su tri palesnika, tri su u ambulantama. I tako se to stalno mijenja. Kod nas se ne može desiti situacija da sestra izađe na vrata i veli gdje je gospodin koga treba previti ranu. Ma kaže, otišao je doma, već mu je zacijelilo. Dakle, nema toga. Dobro. Koliko, to sam vas htio pitati, koliko kod vas traje pregled? Pitao sam vas koliko vremena stvarnjaci kad vas mogu pronaći. Koliko kod vas traje na pregled? To ovisno o pacijentu. Evo, moj bratić je liječnik, primjerice. On kaže da u 5 minuta ne može s pacijentom napraviti ništa. To ovisi o bolesniku, a u principu naručujemo svakih pola sata. Aha, znači ako oko treba, pola sata je svama pacijent. Tako se naručuje. A ako treba nešto dulje obaviti, obavi se dulje. Jel? Nije to u pitanju vrijeme ni naše, a i bolesnici, ako znaju da će biti dobro pregledani, pričekaju ti par minuta. Mm-hmm. Trebali smo još nešto reći. Na samom smo kraju, približavamo se kraju. Jesmo sve teme prošli. Pa ne sviđa mi se što ste ono rekli, kad bi tako svi govorili da uvijek sve ljubite i one koji ne ljube, onda bi nam stvarno bilo puno divnije svima. A zahvaljujući tim ljudima što su oni takvi, ja spoznajem sebe i ljude oko sebe, pa ih volim. A oni mene ne moraju voljeti, ali ja ih volim. Sad što je tu, je li tako? Došli smo do samog kraja. Režija, molim vas još jednom, ako nije problem,
Dajte nam još jednom informaciju gdje se sve NADO centri nalaze diljem Hrvatske. Dok vi pripremate taj mali prilog, ja ću vam dodati još samo jednu informaciju koju imamo dosta poziva iz Međimurja. U Varaždinu se otvara NADO centar, je li tako? Pa uskoro da, daćemo franšizu, mislim ne možemo ja to sve, ali eto, dajemo franšizno, dakle, ljudima koji su zainteresirani otvarati NADO centre, dakle, da kažemo našim metodama, našim sistemu rada, a oni onda to rade, eto, mi imaju pokriće u nama. A što ćemo s gledateljima koji nas zovu iz inozemstva? I njima ćemo, da kažemo, prodati franšizu, da pače, jako puno dolazi ljudi izvana kod nas i svi pitaju zašto mu nema NADO centar, pa ne znam, čim neko otvori, bit će. Mm-hmm. Dobro. Možemo li sad vidjeti? Hvala. Mora jedan za kraj. Završavamo emisiju s jednim vicom. Obećao sam na početku, primario Zbuljan, taj čovjek za koga kumice na placu često pitaju. Kad me vide, idem kupovati trajčicu i mrkvu, onu domaću, pravu, onda pitaju, a di vam je Primarius, onaj dobar čovjek. Primarius, taj vic za kraj, da čujemo. Ma, nije to vic za kraj, to je i za početak i za kraj. Dobro. Kaže, zašto liječnici pišu latinski? Da se bolesnici priviknu na mrtvi jezik. Dobro, upamtili ste, prepričavajte. Gospodo, hvala vam lijepo što ste bili u studiju. Nadam se da vam nije bilo dosadno proteklih 50 i nešto minuta. Zakazujem vam druženje već za 14 dana. Smo ovdje ponovno uživo. Ako želite gledati reprizu, ako ste nešto propustili, srijeda, jutro, 9 sati. Probudite se, skuhajte si kavu. A i mi moramo malo griješiti, mi cigani imamo dušu. Dakle, skuhajte si kavu i uživajte. To bi bilo sve. Želim vam dosta zdravlja, dosta duševnog mira. Moje ime je Dalibor Bosančić. Svako dobro.